zaista velikom događaju za hrvatsku kulturnu baštinu, prezentacijom ove zbirke i riznice Splitske nadbiskupije. Zapravo hrvatska kulturna baština na uvid dobiva jednu od svojih najvrijednijih zbirki. Planovi su za otvorenje ovog muzeja trajali dugo. Dugo je trajala i restauracija i konzervacija, još je dosta toga u trezorima što treba istražiti i restaurirati. Međutim, ovo je zaista jedan poduhvat koji će u mreži hrvatskih muzeja, a posebno dijecezanskih, odnosno crkvenih muzeja, dati jedan veliki i važan doprinos vezani i uz gradove, uz općine, uz županije, uz lokalne vlasti, ali smo vezani i upućeni na suradnju s građanima, vlasnicima kulturnih dobara. Ponekad smo u našoj komunikaciji uspješni, ponekad dolazi i do nekih prijepora, međutim, općenito gledajući, ja bih rekla da svijest u Hrvatskoj o potrebi poštivanja kulturne baštine je na visokoj razini i u tom smislu i ovakvi projekti, ali uopće očuvanje i konzervatorsko-restauratorski radovi na baštini pokazuju na koji način ju čuvamo, restauriramo i prezentiramo.